Pozdrav svima, dobrodošli na ovaj kanal i u novu epizodu besplatnih igara za PC. Vrijeme je da vam predstavim još jednu potpuno besplatnu igru koju možete preuzeti i igrati preko Steama. Radi se o igri Destiny 2. Destiny 2 je besplatna MMO video igra koju je razvio Bungie. Objavljen je za PlayStation 4 i Xbox One 6. septembra 2017. Nakon čega je sljedećeg mjeseca uslijedila i verzija za Microsoft Windows. Igru je objavio Activision 35. decembra 2018. godine, kada je Bungie stekao prava izdavanja na franšizu. To je nastavak Destinija iz 2014. i njegove ekspanzije. Smještena u svijet mitske naučno-fantastike, igra ima okruženje u zajedničkom svijetu za više igrača sa elementima RPG-a. Kao u originalu, aktivnosti u Destiny 2 dijele se na PvE i PvP. Pored uobičajenih misija sa pričama, PvE sadrži strikes misije sa 3 igrača i raidove za 6 igrača. PvP sadrži objektivno utemeljene modove, kao i tradicionalne modove poput deathmatcha. Igrači preuzmeju ulogu čuvara, gardijana, zaštitnika zemljenog posljednjeg sigurnog grada, dok imaju moć zvanu light ili svjetlost, kako bi zaštitili posljednji grad od različitih vanzemaljskih rasa. Jedna od ovih rasa, Kabal, koju je vodio ratni vojskovođa Dominus Gaul, napada posljednji grad i oduzima svim čuvarima njihove svjetlosti. Igrač kreće na put kako bi ponovo stekao svoju svjetlost i pronašao način da porazi Gaula i njegovu vojsku Crvene legije i uzme nazad posljednji grad. Po izlasku, Destiny 2 je dobio većinom pozitivne kritike kritičara. Igra je dobila pohvale za mnoga poboljšanja u odnosu na svog prethodnika. Originalni Destiny dobio je mnogo kritika zbog svoje priče, ali Destiny 2 je hvaljen da ima robustniju priču i stvarnog odmetnutog negativca. Ovu igru možete preuzeti besplatno sa Steam servisa i igrati kooperativno sa svojim prijateljima. Ekspanzije za ovu igru se plaćaju, ali i bez nje imate da igrate poprilično puno sadržaja, dok za prelazak glavnih misija će vam trebati oko 10 do 15 sati, a nekima možda i manje, a to sve zavisi od vaše vještine igranja. Ne zaboravite da ostavite like ako vam se ovaj video dopao. Ako ste novi, zamolio bih vas da kliknete na subscribe i zvonce da bi bili u toku sa novim sadržajem. I podijelite video sa prijateljima. Hvala puno na gledanju i ćao!